pripala čast. Mene je pripala čast da predstavim nove pjesnike koje je ovdje okupila Hrvatska izvandomovinska lirika. To je 8 pjesnika. Od njih 8 ovdje je koliko? 4, 5, nisam sigurna. Što je razumljivo s obzirom da smo izmješteni, nismo u Hrvatskoj, nismo u dometu našeg jezika, naše kulture, ali svejedno postojimo. Postojimo jer nismo bez korijena, mi imamo korijen. Mi nismo narod koji ne zna odakle, koji nije svjestan svog podrijetla, svog jezika, svoje kulture. Mi sve to imamo i to tisućljetno. Na to možemo biti ponosni. I ja sam ponosna ovdje predstaviti 5 pjesnika novih koje je iznašla, okupila, otkrila udruga Hrvatske izvandomovinske lirike. Usput želim zahvaliti organizatorima koji su zaslužni što smo mi svi ovdje večeras zajedno, a to je predsjednica Hrvatske izvandomovinske lirike, naša Nada, naša Ana Ganza. Ja znam što većina ovdje misli. Ovakva zbivanja nisu problem. Organizira se prostorija, nekoliko govornika, nekoliko pjesnika, piće, hrana i sve je jednostavno, ali nije jednostavno, vjerujte mi, to uzima puno vremena. I ja zahvaljujem Nadi, Ani i zahvaljujem našem dragom Antonu, koji tako nesebično podržava sve ovakve i slične susrete, koji je uvijek spreman pomoći sve što je vezano uz Hrvate i Hrvatsku. Nema takvih ljudi puno. Barem u Hrvatskoj imamo više ljudi, više onih koji su u vlasti, poput Antona, Nade i Ganze. Gdje bi nam bio kraj?